Evo, Dom zdravlja Šibenik je jučer dobio 300 doza cjepiva, od toga 200 doza modernog cjepiva i 100 doza AstraZeneca. Danas u ovoj ambulanti će dr. Samarkov, koja ima sjedište u Murteru, svojih 20 osiguranika cijepiti sa 10 doza, ima 10 doza moderne i 10 AstraZeneca. Ostali liječnici obiteljske medicine, pošto se radi o malim količinama, odabrali su da cijepe svoje osiguranike u svojim ambulantama. Kad bude došlo veće količine cjepiva, mi ćemo sasvim sigurno biti spremni organizirati i punktove za cijepljenje, tako da ćemo uspjeti odraditi sve one količine koje nam budu na raspolaganju. Doktorce! Bravo, možete, doktorce! Doktorca nije bila u Munter, pošto tamo nema hitne pomoći, a ima u tisma. Zato sam ja dva i... Zašto mi ovdje ovako na okvrne novine? Doktorca isto ovdje. Znači, u dva sata sam ja naručila sve. Šta ste vi u dva sata? U dva sata sam naručila prve pacijente. A sad je... Još je jutra adrenalin. Da. Na drugi. Čekajte, držite ga tako, molim vas. Evo ga je Ive.